Na jutro bude slunečno i ceplo za dnjovim rozvojem pohmane nosi i možljivim ritkim zjavenjem kratko lokalnih zaporoh. Vitor bude slabi, vostočni i uvostočni, a pricisok kus nad normalu. Ranši temperaturi budu od 14 po 16, a najviši dnjom od 28 po 30 stupnji. I na jutro večer bude prijemna temperatura kolo od 19 stupnji. Na Ponzelog bi je malo bud slunečno i ceplo i iznova vas možda ima lokalnima za s hrmenjom. Idući tizanj bud za najvekši slunečno i ceplo za dnjovu temperaturu okolo 30 stupnji. Po poladnjovu kratko za porizu s hrmenjom možda je horskih prediloh.